Ustav bi trebao štititi prava, a ne ograničavati ih. Protiv sam svakog oblika diskriminacije. Izaći ću na referendum, iako smatram da takva odredba ne treba biti u Ustavu, zato što smatram da ona otvara vrata drugim puno opasnijim stvarima. Ja glasam protiv, jer ne želim diskriminirati, već tolerirati. Protiv sam zbog toga što smatram da svi ljudi imaju jednaka prava i da odluka većine ne smije utjecati na odluku manjine. Na referendumu ću glasati protiv, zato što sam protiv diskriminacije u bilo kojem obliku. Glasat ću protiv zbog toga jer smatram da se Ustav ne bi smio mijenjati preglasavanjem i da stoga referendum nije pravi način za promjenu Ustava. Ne želim živjeti u društvu koje se temelji na bilo kakvom obliku diskriminacije. Ja sam za sve obitelji i zato ću glasati protiv. Glasat ću protiv. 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 Glasam protiv. Glasam protiv. Glasam protiv. Protiv. Glasam protiv.